Hugh Lofting. Putovanja doktora Dulitla. Prvi dio. Tommy Stubbins. Ime mi je Tommy Stubbins. Sin sam Jacoba Stubbinsa, postolara u gradiću Puddle Beyond the Marsh. Točno posred grada teče rijeka nad kojom se nadvio vrlo star kameni most, zvan Kingsbridge. Dobar dio djetinjstva prosjedio sam na njegovoj ogradi, mašući nogama iznad vode i pjevajući s mornarima koji su pristizali jedrenjacima s mora. Žarko sam priželjkivao jednoga dana poći s njima u svijet i potražiti sreću u Africi, Indiji, Kini i Peru. Nisam ni slutio da će mi se želja ispuniti vrlo skoro. Dostalo je samo jednoga kišnog poslijepodneva nespretno se sudariti sa slavnim doktorom Dulitlom. Oh, kako užasno englesko vrijeme! Jao, men! Nikada nisam vidio da kiša pada tako jako. Smračilo se kao da je noć. Vjetar je počeo puhati, zrakom se prolomila grmljavina i u hipu je niz jarke u cestu poput rijeke potekla voda. Počeo sam trčati kući. Nije se vidio prst pred nosom. Ojoj, oprostite, vrlo mi je žao. Pognuo sam glavu i nisam vidio da dolazite. Jesam li vas ozlijedio? Oprostite, ja stvarno nisam htio. Pa ne, ne. Sve u redu, sve u redu. Daj mi ruku da ustanem. E, tako. Odlično. O, sve u redu. Pa znaš, ja sam kriv što smo se sudarili jednako koliko i ti. I ja sam pognuo glavu. Ali ja sam trčao. Kaže moja mama da trčim kao muha bez glave. Muhe lete, a ne trče. Imate pravo, ali ja skoro pa letim kad trčim. Jako sam brz, znate. Utrkivao sam se s konjem staroga mesara Maga. Aha. E, čekaj, mogao bi mi sve to ispripovijedati uz čaj. Moja je kuća odmah tu iza ugla. O, kako smo se obojca smočili. Dođi k meni osušiti se. Ovakva oluja ne može potrajati dugo. Premda smo se našli pred kućom koja je pripadala slavnom doktoru Dulitlu, u prvom trenutku nisam vjerovao da je taj sitni, pomalo nespretni, brbljavi čovječuljak slavni doktor. Naime, ranije ga nisam imao prilike susresti, ali zamišljao sam ga kao visokog, snažnog i čudesnog, pravu ljudinu. Dobrodošli sad. Pa, dragi moji, kako je divno biti doma. Čip, pat. Moj ti mali, moj Chipside. A kako je mračno, uopće vas ne vidim. Pat, draga, možeš li upaliti neku svjetiljku? Jeste li vi slavni doktor Dulitl? Dulitl jesam, doktor nisam. Radi za sebe kažem da sam prirodoslovac. A ljudi vole pretjerivati i s mojim doktorskim sposobnostima i s time da sam slavan. Ja, nešto mi se mota oko nogu i cići. To je sigurno bijeli štakor ili jazavac. Ma ne vidim ovako u mraku. Štakor? Ne, nemoj se bojati. To su samo neki od mojih ljubimaca. Nije me bilo 3 mjeseca pa su radosni što me opet vide kod kuće. Ostani samo mirno stajati dok ne dođe svjetlo. A, napokon! Dobra stara pat. Kako si, draga moja? Je li bilo teško održavati kućanstvo dok mene nije bilo? Čekaj! Kažeš da su se vrabac, Chipside i golub zavadili i potukli? Perje letjelo! Ma daj! Razgovarat ću ja s njima. A zbog čega? Nikome nije jasno. A da, Chipside je prgave prirode, znam. Dobro, a ti, stari moj, kako si mi ti, Chip? Bole te kosti.
Ha, da, znam, stari moj, dođe ti to s godinama. A kada je ovakva vlaga, mogu ti reći da ja počnem osjećati prve znakove kostobolje. Vidjet ću što mogu učiniti za tvoje bolne noge. Dobro, ima li u ovoj kući čaja i nešto za pojesti? Ja sam gladan kao vuk. A i ovomu mladiću bi valjalo dati nešto što će ga ugrijati. Samo, a ja ne znam, a kako se vi zovete? Tommy Stubbins, gospodine. Stubbins? E pa, mladi gospodine Stubbins, dobrodošli u našu kuću. Idemo skinuti mokru odjeću, a onda ćemo skuhati večeru. Ostaćeš da kako ovdje i večerati sa mnom. Rado, premda moja majka će se zabrinuti za mene. A bez brige. Čim prestane kiša, poslaćemo joj poruku po džimu. Taj golub je odličan listonoša. A gdje ste vi zapravo bili? Mislim, kamo ste putovali ovoga puta? Jesi li vidio možda gdje sam ostavio torbu? Mislim da je još u hodniku. Evo je. Je li ta torba sva prtljaga koju ste imali na putovanju? Život je prekratak da bi se čovjek zamarao su viškom prtljage i stvari općenito. Evo, donio sam kobasice. Sada nam još samo treba tavica. Kako je ovo životinja ovdje u ovoj staklenci s vodom? To je Pif Paf, Hippocampus pipitopitus, ili jednostavnije morski konjić. Znaš, u ovom sam času vrlo zauzet proučavanjem jezika školjkaša i rakova. Pomalo se razumijem u jezik morskih pasa i u narječje pliskavica, no ono što bih osobito želio naučiti, to je jezik školjkaša. Zašto? Školjke su najstarije životinjske vrste. Stare su i po nekoliko tisuća godina. I sad zamisli, što bi one sve mogle ispripovijedati o povijesti našega svijeta. Na ovom mom posljednjem putovanju pokušao sam pronaći jednu posebnu vrstu riba pod imenom šilo. Ona je napola školjkaš, a napola obična riba. Tragao sam za njom sve do istočnog Sredozemlja. Mislim da bi mi ona pomogla oko nekih osnova jezika školjkaša. Kobasice su gotove. Poznajete li jezik vjeverica? O da, sasvim je lagan. I ti bi to mogao naučiti bez pol muke. A zašto pitaš? Zato što kod kuće imam bolesna vjeverića. Spasio sam ga od jastreba, no dvije su mu noge teško stradale. Ako su mu nožice slomljene, bit će najbolje da ga pregledam još večeras. Čim prestane kiša, poći ćemo k tebi. A onda mogu poznati i tvoje roditelje. Zacijelo je prekrasno moći razgovarati sa životinjama. Mislite li da bih ja to mogao naučiti? Svakako. Uz vježbu moraš biti strpljiv, znaš. Zapravo bi te u početku trebala poučavati Polinezija. Ona je i meni davala prvu poduku. Tko je Polinezija? Polinezija je papiga iz Zapadne Afrike. Više nije sa mnom. Je li umrla? Ne. Još je živa. Ali kad smo stigli do Afrike, bilo joj je toliko drago što se opet našla u svojoj zemlji. Plakala je od radosti. I zajedno smo onda odlučili da je bolje da se ne vraća sa mnom u Englesku. A ipak strašno mi nedostaje. Izvanredna ptica. I nenadoknadiva prijateljica. Ma je li to moguće? Polinezija se vratila. Bože blagi, Jim kaže da je upravo sletjela, a prošlo je 5 godina od kako sam je vidio. Oprosti, časa. Pa po ovoj kiši, kako? Pa ipak si odlučila doći brodom. Mudro. Stari Jacobson te je povezan. Dobar čovjek. I sjajan mornar. Da, imaš pravo, pat. Sva je mokra. Užasno vrijeme. Jeep, molim te, daj donesi neki ručnik da obrišemo Polineziju. Prosti, Stubbins. Toliko sam se zanio da sam te zaboravio predstaviti. S kime imam čast upoznati se?
Polinezio, ovo je Thomas Stubbins. Ovaj, drago mi je. Tommy, za prijatelje. A, znači, odmah možemo biti prijatelji. Drago mi je. Ja sam i za prijatelje, i za neprijatelje Polinezija. O, hvala ti, Pat. A kako je Kraljević Bumpo? Zamisli, Bumpo je u Engleskoj. U Engleskoj? Pa što će on za ime svijeta ovdje? Njegov je otac poslao ovamo u neko mjesto po imenu Oxford. Mislim da je tako. Na studije? U Jolinkikiju se od našega odlaska zbilo mnogo toga. Bumpo nije htio poći, ali kralj je rekao da u današnje vrijeme svi afrički kraljevi šalju svoje sinove na sveučilište u Oxford. Ford, to je u modi. Siroti Bumpo otišao je u suzama, a u palači su svi plakali. Bile to neviđena. Halabuha. Razumijem. A kako je Čiči? Čiči je majmunčić kojeg sam također ostavio u Africi kad sam odlazio. Nije baš sasvim sretan. Užasno čezne za tobom, za kućom i vrtom. Čudno, i ja sam se isto tako osjećala. Nedostajale su nam priče koje si nam pripovijedao. Naši razgovori za zimskih večeri. Ostale životinje su bile dobre prema nama, ali to imale su se malo budale s tima. Mi smo drugačiji. Zato smo odlučili vratiti se. Čekaj, želiš reći da je i Čiči ovdje? Samo što nije stigao. Ja sam poletila tek toliko da javim da stiže. Pat, draga, stiže nam i naš Čiči. Molim te, brzo pođi i pripremi mu krevet. Sigurno je strašno umoran. Čičijev krevet je iznad police za tanjura u sobi za pranje suđa. Čiči! Dobri moj Čiči! O, dragi moj dobri Čiči! Još sam se sretan što si se vratio! Tako mi je drago da smo svi opet doma. Sada ću u miru moći isplanirati novo putovanje. Jer, Žarko, želim naučiti jezik školjkaša. Pokušao sam s dagnjama i čančicama, s ostrigama i morskim puževima, sa školjkama po imenu Vaganj i Jakobova kapica, sa 7 različitih vrsta rakova, te sa cijelom obitelji jastoga. Ali prilično sam obeshrabren. Kad bih barem mogao poći s vama, oduvijek želim postati mornar. Mlad, okretan, bistar pomoćnik, dobro bi nam došao, zar ne, Polinezio? Ako bi se potrudio naučiti neke osnove životinjskih jezika... O, to bih rado. To bih rado, samo ja baš nisam išao u školu, čitanje i pisanje ne idu mi baš najbolje. Lijepo je znati čitati i pisati, ali najveći od svih prirodoslovaca ne zna čak ni svoje ime napisati. Mislio sam da ste vi najveći prirodoslovac. A ne. To je Duga strijela. Sin zlatne strijele, Indijanac. Nijedan Europljanin nikada ga nije upoznao, pa tako ni ja. Živi gotovo isključivo sa životinjama u planinama Perua. Nikada se ne zadržava duže vrijeme na jednom mjestu. On je lutalica. Grimizna rajska ptica Miranda ispripovjedala mi je sve o njemu. Kada je zadnji puta bila ovdje, dao sam joj da mu odnese moju poruku. I sad očekujem njezin povratak svakoga dana. Doista se nadam da joj se na putu nije ništa dogodilo. A znači, ti bi želio postati prirodoslovac, Stubbins? Želim. Siguran sam da bi vam bilo mnogo lakše da uza se imate nekoga tko bi nosio mreže za leptire i vaše bilježnice, zar ne? Pa to stvarno ne bi bilo loše. Što kažeš na to, Polinezio? To nije nikakav problem. Ako želi učiti,
i ja ga mogu naučiti čitati i pisati, a pomalo i računati. Uz jezik životinja to će biti dovoljno da bude dobar doktorov pomoćnik. U tom slučaju, Stubbins, još večeras ću razgovarati s tvojim roditeljima. Prije mnogo godina dr. Doolittle dao mi je dopuštenje da zapišem sjećanja na naša zajednička putovanja. Čini mi se da je kiša prestala. Ha, odlično! Hajdemo pomoći tvojem djeveriću. Sada, kada sam već čovjek u godinama i pamćenje me više ne služi tako dobro, uvijek zamolim papigu Polineziju da mi pomogne. Premda, dok ovo pišem, ta predivna ptica ima gotovo 250 godina, njezino je pamćenje najčudnovatije na svijetu. Sjećam se, otkako si postao doktorov pomoćnik, nisi više bio isti. Siromašni postolarev sin, hodao si visokom ulicom uzdignuta nosa. Uza me hodao je pas džip sa zlatnom ogrlicom, a umišljeni klinci koji su me prije prezirali jer nisam bio dostatno bogat da bih išao u školu, sada su mi zavidjeli. No stari džip baš u to vrijeme skrivao je strašnu tajnu. Ali od doktora se ništa nije moglo sakriti. Morala je ovdje biti već prije 10 dana. Rajska ptica Miranda. Od sveg srca se nadam da je s njom sve u redu. Ne mogu krenuti na put prije nego što mi donese poruku duge strijele. Ne bi li bilo dobro da pronađemo brod za putovanje? Zacijelo će Miranda doći za dan, dva, a u međuvremenu bit će mnogo toga što treba obaviti, zar ne? Joe, znaš ga, uzgaja dagnje. Rekao mi je neki dan da ima brod kojeg je upravo kupio, ali za plovidbu njime potrebne su 3 osobe. Možda Čiči može biti treća. Znam, Čiči, da ćeš rado poći s nama. Ti si spretan i pametan, ali nedostaje ti snage. Doista bismo morali imati još jednu osobu za upravljanje pravim brodom. A Matthew Mug? Prodavač hrane za kućne ljubimce? Ne, on ne bi bio dobar. Matthew je vrlo drag momak, ali on previše priča, uglavnom o svojoj reumi. Uvijek moraš pomno birati koga uzimaš sa sobom na putovanja. A što je s pustinjakom Lukom? To je dobra zamisao. Sjajna! Pođimo ga odmah upitati. Džip, kako znaš da pustinjak nije kod kuće? On je uvijek kod kuće. Ti nešto znaš? Što je, vidim ti po pogledu. Reci mi, gdje je pustinjak? U zatvoru. U padelbijskom zatvoru. Taj dragi, dobri čovjek je u zatvoru. Zašto? Zbog čega? Što je učinio? Ubio je čovjeka. Kako je to učinio? Aha. Da, a mali... Kako? Što se događa? Što džip govori? Prije 15 godina u nekom meksičkom rudniku zlata pustinjak je ubio nekog čovjeka. Zato i živi kao pustinjak i drži se podalje od ljudi. On je u močvari da ga nitko ne bi prepoznao. Ali prošlog su tjedna u grad stigli neki policajci koji su posumnjali na pustinjaka. Prepoznali su ga navodno. Pomadežu na ruci i odveli su ga u zatvor. Ubio čovjeka. To ne mogu vjerovati. Bob, pustinjakov pas kaže da njegov gospodar nije kriv. A kako to Bob zna? Dobro pitanje. U to vrijeme Bob je bio mali psić, ali sve je vidio.
džip ga je nagovarao da sve ispripovida doktoru. Ali Bob se ne želi maknuti od zatvora dok je Luka tamo, sjedi uz vrata, odbija hranu. Kaže da će Luka biti osuđen na smrt. Izgleda da je suđenje već danas. S mjesta idemo onamo. Luka je dobar čovjek, mora mu pokušati pomoći. U redu je, Bobe. Nisam siguran hoće li sudac dopustiti da svjedočiš. Ne zaboravi što sam ti rekao. Nemoj gristi ljude unaokolo jer će nas izbaciti iz sudnice. I prestani govoriti. Vaša visosti, želim vam predstaviti novog svjedoka obrane. Psa pustinjaka Luke. Ako dopuštate, ja bih bio njegov prevoditelj, budući da ne govori našim jezikom, a nitko osim mene ne razumije njegov. Doktore Doolittle, nisam vas do sada imao prilike upoznati, ali čuo sam za vaše umijeće. Vi dakle razumijete jezik životinja? Da, tako je. Dobro, dobro. Ali ja vam ne mogu samo tako vjerovati na riječ. Zato ćemo izvesti mali pokus. Dovedite mi mojega psa. Vani je u garderobi. Hoćete li ga, molim vas, zamoliti da vam kaže što sam sinoć večerao? Bio je sa mnom i promatrao me dok sam jeo. Drago mi je, ja sam Doolittle. Da, nažalost nismo se još imali prilike upoznati. Uz dopuštenje suca Conkleya moram dokazati da mogu razgovarati s vama. I u tu svrhu moram vas pitati, što je gospodin sudac sinoć večerao? Da, razumijem, da. Što? Zar i to? Nikada ne bih rekao. Odlično. No, o čemu toliko razgovarate? Oprostite, malo smo se zanijeli. Hvala vam. Dakle, vaš pas mi je rekao da ste sinoć objedovali ovčetinu, 3 krumpira... A, 4 krumpira i ukiseljene orahe uz čašu svjetlog piva. O, 3 čaše. Ovo kao da su vještičja posla, nisam ni sanjao. Vrde. A nakon večere ste, kaže, otišli pogledati borbu profesionalnih boksača, pa ste... Biće dosta, vjerujem vam, pas će biti saslušan. A onda je, po prvi puta u povijesti Engleske, jedan pas doveden kao svjedok pred suca njezina veličanstva. A ja, Tommy Stubbins, sav ponosan, povedoh Boba kroz prolaz, kroz zapanjenu svjetinu, uz namrgođena, zapjenjena tužitelja duga nosa, te ga udobno smjestih na visoki stolac u klupi za svjedoke. Tu je stari buldog sjeo i... odavde se srdito zagledao preko ogradice u zaprepaštene ljude koji ostadoše zuriti u čudu. Bob, molim te, ispripovjedaj nam kako je ubijen William Box, poznat pod imenom Plavobradi Bill. Bobov gospodar Luka Fitzjohn, mi ga ovdje poznajemo kao pustinjaka Luku, eno ga tamo na optuženičkoj klupi, s 2 partnera, Manuelom Mendosom i Williamom Boxom, posjedovao rudnik bogat zlato. Mendosa i Box jedne su se večeri dogovarali kako da ubiju Bobovog gospodara i prisvoje njegov dio.
Ovo je to jako uznemirilo. Neprestano je lajao, a Luka nije znao što mu je. Bojao se da je obolio od bjesnila. Rupa iz koje su vadili zlato bila je duboka i u nju se ulazilo i izlazilo uz pomoć velikog vjedra. Jedan od njih trojice sjeo bi u vjedro, a drugi bi ga spuštali i izvlačili užetom. Onoga dana, kad je Mendoza s leđa prišao Luki, namjeravajući ga ustrijeliti u vjedru, je bio Bill. I Bob je počeo bjesno lajati i skakati. Pjena mu je išla na usta, baš kao da je pobjesnio. Luka se toliko uplašio da je slučajno ispustio uže, pa je Bill skupa s vjedrom tresnuo na dno rudnika i ostao mrtav na mjestu. Mendoza ga je tada optužio da je namjerno ubio Billa. Luka je znao da se uz takvog svjedoka neće uspjeti opravdati i da će završiti na vješalima. A Bob je znao da je Mendoza to od početka planirao. I zato je najbolje rješenje bilo jednostavno pobjeći što dalje. I što se onda dogodilo? Onda je neka žena iz publike počela plakati. Ispostavilo se da je to Lukina žena, koja ga je 15 godina tražila i koja je bila sigurna da on ne može biti ubojica. A sudac ga je oslobodio, premda je onaj gadni tužitelj rekao da doktor možda laže i da se psu ne može vjerovati, jer možda i on laže samo da zaštiti gospodara, ali porota je bila jednoglasna, nije kriv. Dobro, dok čekamo doktora da se vrati... A gdje je on u ostalom? Neki ljudi su ga zaustavili, žele da im kaže što govore njihovi kućni ljubimci, da im pregleda nekoliko životinja koje su bolesne i tko zna što još, nije se uspio izvući. Ka, po običaju, kada bi za svaku uslugu koju nekome učini uzeo makar i jedan novčić, bio bi bogat čovjek, ali doktoru je novac nevažan sve dok posve ne ostane bez njega. No, hajde, dok ga čekamo, možemo malo vježbati pseći jezik. A zašto doktor nikad ne govori ni jedan od jezika životinja? On uvijek govori samo našim ljudskim jezikom. A ti govoriš sve te različite životinjske jezike. Doktor ih razumije, ali ne govori. Vi ljudi imate jako ograničene govorne sposobnosti i zvučite posve nerazumljivo kada, recimo, lajete, mjaučete, pijučete, njam-njam. Što si ono malo prije rekla? Boli me uho. Gladan sam. Odlično! Pazi sad! Vidio sam... Nešto nisam baš siguran, kao da si rekla čarapu, a onda kako krade pitu... Ma kako čarapa? Slušaj bolje! Ne razumijem. Joj! Vidio sam... Da, vidio sam, to sam siguran, a dalje ne znam, sve mi zvuči jednako. Vidio sam mačku kako krade pitu! Ali, to sam rekla! Ali mačke ne jedu pitu, kakvog to smisla ima? Ne pravi se pametan! Brzo, stižeš doktor! Razumio sam, Čip, sve sam razumio što si rekao! Znao sam da ćeš uspjeti! Bravo! Doktore, stigla je grimizna rajska ptica! Ha, napokon, kako je? Doimala se sasvim u redu kad je stigla, bila je umorna od putovanja, ali dobro, sve dok je onaj smutljivac Chipsed nije izvrijeđao. Čim je ušla u vrt, rasplakao je tako da je bila spremna istoga trenutka okrenuti se i vratiti u Brazil. Jedva sam je umirila, eno je tamo, u tvojoj radnoj sobi. Chipsed!
Čipselj, što si to rekao Mirandi kad je stigla? Ništa joj nisam rekao, to jest ništa osobito. Kljuckao sam mrvice u vrtu, a ona me gledala s visoka. Londonski je vrabac jednako vrijedan kao i ta drećava na kinđurena strankinja. Uvrijedio si je. Samo sam joj rekao, ti ne pripadaš u jedan engleski vrt, već u izlog dućana kakve kitničarke. To je sve. I da bi bilo bolje da je ostala u vlastitoj zemlji gdje je mjesto. Trebao bi se stidjeti. U ovu su kuću i u ovu zemlju svi dobro došli. Sve sam razumio, sve što je vrabac rekao. Užasno mi je žao zbog Čipsajda. Znaš, on je gradska ptica i cijeloga života morao se prepirati da bi se izborio za svoje mjesto pod suncem. Vrapci su takvi, vrlo priprosti. Mama, nije u tome problem, doktore. Nisam uspjela prenijeti tvoju poruku. Duga strijela, sin zlatne strijele, je nestao. Nestao? Nitko ne zna gdje je. On je i prije nestajao, ali uvijek bih ipak pronašla barem neku sovu ili crnu čiopu koje bi mi znale reći gdje se sakrio. No ovaj puta ne. A jesi li pitala crne papige? Naravno. Posljednji puta viđen je na otoku Spider Monkey. Otok Spider Monkey? To je negdje u blizini Brazila? Čini se da je Duga strijela bio u posjetu nekim neobičnim Indijancima koji ondje žive i da je posljednji puta viđen kada je kretao u planine tražeći neke dragocjene, ljekovite biljke. Misliš da se dogodila neka nezgoda? Bojim se da je tako. Već 6 mjeseci ni jedna životinja, riba ili ptica nije ga vidjela. Idemo ondje, doktore, zar ne? Da kako idemo? Ako ga uspijemo pronaći... Kako to mislite, zar nije u blizini Brazila? U blizini, da. Ali položaj otoka u oceanu nije točno poznat. Pa kako ćemo ga onda pronaći? Ja znam gdje sam ga posljednji puta vidjela, ali hoće li i dalje biti ondje, ne znam. Kako to misliš? Doktore, otok Spider Monkey je plutajući otok. Kreće se posvuda, obično negdje blizu južnog dijela Južne Amerike. O, to će onda biti putovanje. Slušali ste prvi dio putovanja doktora Doolittla, Hugha Loftinga, pod naslovom Tommy Stubbins. Igrali su Ozren Grabarić, Sven Medvešek, Toma Medvešek, Mirela Brekalo-Popović, Franjo Dijak, Rakan Ršadat, Mateo Videk, Jelena Miholjević, Filip Detelić, Ivan Pašalić. Režija Dario Harjaček. Dramatizacija Nives Madunić-Barišić. Prijevod Marina Leustek. Skladatelj Damir Šimunović. Glazbeni dramaturg Maro Market. Ton majstor Tomislav Šamec. Urednica Nives Madunić-Barišić. Hrvatska radiotelevizija, dramski program Hrvatskog radija 2022.